pjesmu, večer džeza, za koju nadamo se da neće biti posljedna, nego samo prva u nizu. Da vas sve lijepo pozdravljam večeras i želim da se uz kvartet Zvijezdana Ružića, koji će se predstaviti za Protonatak Savi, i ovog večer uživati u dobroj glazbi. I kako rekao, nadamo se da ćemo sa ovakvim večerima, džez večerima, nastaviti u mjesecima koje dolaze, recimo dakle mjesečno, tako da smo već načinno zakazali za 28. kolovoza, da se to počne ovdje, u drugom sastavu, ali nastavljajući tenis džez večer petkom.
Veselinović, Veselinović, Paz, Jelan Krećić, Adrian Bratović. Hvala, hvala Vršnjima Zvijezdanu i njegovim dečkima ekipi. Hvala vama na dolasku i na tome što ste evo podržali njihovu svirku večeras. I svima još jednom hvala lijepo i lako u njihovu danoću.